Hebrejima 11 čujemo za muškarce i žene koji su vjeru pokazali na različite načine. Svjesni smo da su to obični ljudi koji su vjerovali Bogu i mogli ugoditi Bogu. Vjerom Abel prinese Bogu bolju žrtvu nego Kain. Po njoj primi svjedočanstvo da je pravedan. Bog na njegovim darovima posvjedoči. Po njoj i mrtav Joškov. Hebrejima 11:4. Biblija ističe da je Abelova vjera dio njegovog štovanja. Kad se klanjamo Bogu, pokazujemo mu da vjerujemo u njega. Vjerujemo da mu pripadamo i sve što imamo dolazi od njega. Boga možemo slaviti na mnogo različitih načina. Ne radi se samo o sviranju instrumenta i pjevanju pjesama njemu. Iako je to izvrstan način štovanja, koristit će naše darove koje nam je dao je način da slavi njega, a ne nam. Ako vam je dao talent za bavljenje sportom, možete ga slaviti kroz to. Ako je to ples, onda plešite da ga slavite. Ako ste umjetnik, budite kreativni u svom štovanju njega. Ako niste razradili koji su vaši talenti, to nije važno. Možete biti zahvalni Bogu na svoju obitelj i prijateljima. Jedina pojnica je obožavanje. Pa ko je taj Abel koji je svoju vjeru koristio kao dio štovanja Boga? Pa Abel je bio jedan od sinova Adama i Eve. Imao je brata po imenu Kain. Abel se brinuo o životinjama dok je Kain obrađivao polje. Kain i Abel pokušavali počastiti Boga prinos. Morali su ih roditelji poučiti na pravi način. Da prinose žrtvu Bogu. Sagradili bi oltar. Kain je donio svoju žrtvu, dio plodova zemlje, a Abel bi donio svoju žrtvu koji je bila masni dijelovi od prvorođenih iz njegova stada. Primijetite da je Kain donio dio plodova zemlje, ali Abel je donio odabrane dijelove stada. Drugim rečima, Abel je donio najbolje od najbolje, a Kain je samo donio ono što bi smatrao dovoljnim za Boga. Od dvije žrtve, vjerojatno Kainu je bilo jako lijepo vidjeti. Abel je vjerojatno bio pun krv i ružan za gledati. Međutim, Abelova žrtva bila je ono što je Bog cijelio, dok je Kainova bila ugodnija čovjeku, a ne Bogu. Želimo li ugoditi drugima više nego Bogu? Možda i činimo jer možemo vidjeti da je netko zadovoljan s nama, ali teže je biti siguran da je Bog zadovoljan s nama. Možda mislimo da je lakše ugoditi drugima, ali puno teže Bogu. Pa da, teže je ugoditi Bogu, ali zato to nazivamo žrtvom, jer se za njega moramo odreći najbolje. Ali sjetite se da se za nas odrekao sina. Bio je krajnje žrtva. Sve kako bismo mogli imati odnos s njim, kako bismo mu se klanjali, kako bismo imali vjeru kao Abel i vjerovali da mu možemo dati sve od sebe. Naša nagrada za tu poslušnost je biti zauvijek s Bogom, a ne imati samo kratko vrijeme sreće jer smo usrećili nekoga drugoga. Nemojte me sad krivo shvatiti. Bog želi da mi ugađamo drugima, ali on mora biti prije svega zadovoljan. Vjera Abel gotovo nas podsjeća na našu potrebu za Božjim oproštenjem. Kain je bio ponosan i njegov je žrtva je bila odbijena. Abel je bio skroman i bio je prihvaćen. Kain je bio slijep u svom grijehu i mislio da je čini sve kako treba, dok je Abel shvatio i priznao svoju potrebu za Božjim oproštenjem. Koliko često radimo minimum u životu i mislimo da to je dovoljno? Koliko često vam kažu da očistite spavaću sobu? Možda sakrijete stvari koji su bili na podu ispod vašeg kreveta i kažete sebi dosta je. Ali stvarno ste upravo stavili nered na drugo mjesto gdje mislite
da drugi neće znati da je tamo. A možda je i Kain učinio sličnu stvar. Nakon što je Bog odbio njegovu žrtvu, a Abelova nije, Kain je bio toliko ljut, ali Bog mu je rekao, jer ako pravo radiš, vedrinom odsjevaš, a ne radiš ni pravo, greh ti je kao zvijer na pragu što na te vreba, još mu se možeš oduprijeti. Bog je upozorio Kaina da će ga grijeh pokušati kontrolirati, pa mora biti spreman oduprijeti mu se. Pa nije, jer je malo kasnije pozvao Abela na polju i ubio ga. Možda je pokušao sakriti tijelo od Boga, jer kasnije Bog pita Kaina gdje je Abel i kaže, slušaj, krv vašeg brata vapi za mnom iz zemlje. Možda možemo sakriti stvari od drugih ljudi, ali ne možemo ništa sakriti od Boga. Sve vidi i sve zna. Bog je upozorio Kaina zbog njegove ljubavi prema njemu i upozorio je i nas da budemo spremni na iskušenje koje će nas pratiti. Hoćete li biti snažni, obratiti se Bogu, vjerovati mu i tražiti njegovu pomoć, čak i tražiti njegov oprost kad pogrešno shvatimo? Ili ćemo ići svojim putem? Radimo li stvari u svojim snagama, vlastitim znanjem, vjerom samo u sebe? Sada nije lako učiniti pravu stvar od Boga. Nažalost, Abel je umro jer je Bog učinio pravu stvar. Sad se nadam da vam se to neće dogoditi. Ali budite spremni da vam se neke stvari dogodi, jer vjerujete u Boga. Prijatelji će vam se možda smijeti, možda čak i vaša obitelj i neće se osjećati ugodno. Ali sjetite da se prvo trebate svidjeti Bogu, a zatim drugima. Zauzmi se za njega, klanjaj mu se i znaj da si dio mnogo šire obitelji vjernika koji također pokušava biti vjerna Bogu. Pogledajte čudesan primjer Abela. Živio je i umro blizu početka stvaranja zemlje, ali ipak se spominja u knjizi Hebrejima koji je napisana nekoliko tisuća godina kasnije i koju smo danas možemo čitati vi i ja. Ko zna po čemu ćemo biti zapamćeni, ali volio bih da me pamte po svojoj vjeri, baš kao i Abel i drugi u 11 poglavlja Hebrejima. A vi?